Osobno neki naš je stav bio da ne bi trebalo biti sukoba između velikih i malih. Do sad je uvijek bilo prozivano da su veliki krivci što mali propadaju. Inače to je u svijetu posla, nažalost, istina. Ali s obzirom da 98% onih koji su upisani u upisnik su obiteljska poljoprivredna gospodarstva, dakle nema razloga da politika, dakle u ovom slučaju doista politika, pustimo ekonomiju i to, politika mora odlučiti da su nositelji gospodarstva ipak obiteljska gospodarstva. Što se s time dobiva? Dakle, svi zakoni, pravilnici, sve što se donosi, donosi se u korist tih obiteljskih gospodarstava. Kod donošenja nekih financijskih omotnica, oni dakle uvijek moraju preferirati da dobivaju te maksimalne iznose, jer oni su mali. Za razliku od onih velikih koji su veći po proizvodnji i po površinama, njima se onda na neki način da se osigura dovoljno sredstava za ove male, njima se s obzirom na njihovu proizvodnju mora određeni iznos skidati, oduzimati, umanjivati, modulirati i dakle to je jedan model da opstaju i mali i veliki. S druge strane moramo shvatiti da veliki sustavi imaju 70 i više posto prerađivačkih kapaciteta, skladišta, silosi, to je sve njihovo. Ako oni ne bi s nama radili, dakle ni poljoprivrednici, jedni bez drugih ne mogu funkcionirati. Ovi ne bi imali gdje smjestiti, kome prodati. S druge strane, kada poljoprivrednici ne bi prodali svoju robu, ti prerađivački kapaciteti za 3 mjeseca bi stali, jer više nemaju robe. Dakle, povezanost jedni gotovo je ono, nemoguće ih odcijepiti. Ali zasigurno i ti veliki moraju shvatiti da do sad su imali mogućnost povlačeći, dakle, one koji ima 1000 hektara jednako koji onaj koji ima 10 hektara po hektaru, tome treba doći na kraj. Dakle, velikima treba blago umanjivati da bi mali dobili puno više i onda im je to mogućnost da opstanu i da žive na tom terenu. Dakle, i taj kooperativni odnos između malih i velikih treba biti. Ona se ne može zasnivati na tome kad mali seljak dođe kod organizatora proizvodnje da ima 12% kamata. Da su njegovi primarni gnojivo, sjeme, zaštitna sredstva 20% skuplje nego kad čovjek kupuje za novce. Dakle, ne može se to tako ponašati. Ne može neko zarađivati 10, 15, 20% na osnovu što je ima novaca. Dakle, ti veliki moraju pod povoljnim uvjetima svojim kooperantima, manjim OPG-ima davati i to gnojivo i to sjemenje. Ja mislim da je to 5% ono maksimalno koliko bi se to trebalo davati, tada ćemo i gotovo tisuću kuna u ratarstvu smanjiti ulaganja u tu poljoprivredu i taj mali poljoprivrednik će biti konkurentniji, a ona isto neće toliko puno zaraditi, ali će i on zaraditi. Kaže ministar, trebalo bi možda i zakonski definirati što je zapravo OPG i koja bi trebala biti njegova uloga, prava i obveze. Pa mi imamo definirano šta je to zakon, šta je to OPG, također i imamo definiciju što je to aktivni poljoprivrednik. Nije ona baš onako kako riječ govori. I Europa je rekla da se to rigorozno ne ide, jer po zakonu od prošle godine samo aktivni poljoprivrednici mogu ostvarivati potpore. Dakle, nije se išlo u neke dublje rezove. Svi oni koji su imali tih 100 eura mogli su zatražiti potporu. Ali jedno je da definirati OPG, moramo definirati nasljeđivanje tog OPG-a, koga može. Mi za sad vidimo tvrtke. Tvrtka ima, bavi se s nečime, ima 1000 hektara zemlje i vlasnik te tvrtke proda nekom drugom, taj dobije, sa tvrtkom dobiva i tu zemlju. OPG to baš ne može tako raditi, znači trebamo nasljeđivanje OPG-a. Također obiteljska gospodarstva, oni su se danas izjednačili sa vođenjem knjigovodstva kao i velike firme, moraju niz zakonskih propisa ispunjavati, to je doista sad postalo opterećenje i financijsko i knjigovodstveno, dakle to se mora pojednostaviti te stvari za obiteljska gospodarstva, dakle to je poljoprivreda, jednom godišnje se obrne kapital, mi smo isto kao tvrtka koja svaki mjesec nešto novo stavlja na tržište prodaje, imati knjigovodstvo slično kao njima, plaćati poreze, obaveze, doprinose kao i njima, doista u tim uvjetima nećemo izdržati. Dakle, to se sve podrazumijeva. Kad budemo govorili o nekim pisanju pravilnika zakona OPG-u, sve tu mora ući unutra. I vjerujem da su vam prve najave o statusu komore, barem onako kako ga ministar vidi, dosta ohrabrujuće.
Pa, dakle, niti se mi, jasno je da postoji 1000 i nešto udruga registrirano. Kad se izuzmu ribolovne udruge, to je preko 400 udruga koje se bave, imaju naziv poljoprivreda. Doista jedan izuzetno veliki broj, nemoguće sa svima njima razgovarati i dakle, jasna je razlika između komore i udruge. Udrugu je dovoljno, dakle, tri zainteresirana mogu registrirati udrugu. Dok komora je osnovana zakonom i osnovao je Hrvatski sabor. I dakle, to je doista jedna velika razlika između komore i udruge. Smatramo da je komora ipak ima daleko veće obaveze i dužnosti i odgovornosti nego što imaju udruge, da pošto je poljoprivredna komora, da mora imati isti status kao i sve ostale komore i logično i normalno da pokuša okupiti sve udruge kroz sektore i da svi zajedno djeluju. Mi smo jedan prijedlog predložili ministru, mislim da ga je shvatio i mi ćemo u narednom periodu pokušati razgovarati sa svim udrugama, već to i radimo, nama već i određene udruge će pristupiti komori, što će dobiti. Dakle, mi se u sektore nećemo kao komora miješati, sektorski odbori će se morati složiti, ako je 15 udruga proizvođača mlijeka ili nečega drugoga, svinja, oni će si morati taj sektor. Morat će izabrati ljude koji će ih zastupati i ti ljudi će razgovarati sa ministrom o problemu tog sektora, ne ja kao predsjednik. Ako budu trebali moju pomoć, tu ćemo biti. Dakle, oni će o tome razgovarati, imat će pomoć naše tehničke ekipe iz komore i imat će mogućnost kroz našu krovnu instituciju sudjelovati u razgovorima u Briselu. Evo, to ćemo im kao komora nuditi i normalno, kad budemo izrađivali planove, sigurno svaki sektor će izraziti svoje želje, onda će morati upravni odbor nastupiti jer svako bi htio sve. Onda će upravni odbor i predsjedništvo komore morati vagati na neki način zadovoljiti sve. Što će biti doista jedna težak posao, ali evo nadamo se uspjehu. Dakle, pozvat ćemo sve udruge koje žele, normalno nikoga nećemo tjerati. Vidit ćemo, evo, ministar je na neki način nam dao da krenemo u tom smjeru. Pa mi smo i bivšem ministru i financija i ministarstvo poljoprivrede davno već i puno puta pisali da PDV treba biti 10% i na primarnu proizvodnju i na hranu, na policama. Smatramo da na taj način seljak postaje konkurentniji i sigurno da ćemo u tome nastojati i to će uvijek biti stav Hrvatske poljoprivredne komore. Koliko vidimo najave novog ministra financija, da dvije godine se o tome neće moći razgovarati. Dakle, mi ćemo i dalje inzistirati, ali evo, niti ministar poljoprivrede, dakle, nije sve mogu i on mora biti dobar s ministrom financija. Nadam se da će biti dobri odnosi u onom dijelu, dakle, omotnice, da dobije puni iznos omotnice za poljoprivredu. A sigurno, evo, mi ćemo tu biti spremni da pomognemo i da taj PDV padne, jer 20% PDV-a, pogotovo i mali, nemaju šanse opstati.